Poštovani gledalci, želim vam dobar dan i Božji blagoslov ovdje iz Švedske. Evo, danas sam mislio sa vama podijeliti riječ Božju. Ne bih pročitao čitavi tekst iz Biblije, već bi se nadovezao na neke istine koje su jako važne u životu svih kršćana, da se razumije i da se zna. Osobno, kada sam čitao ovaj tekst, bio sam fasciniran, iznenađen i onda sam počeo sve više i više da razmišljam o tekstu i ono što Isus govori u ovom tekstu. Pročitao bih vam neke stvari. Ovu priču nalazimo u Lukinom evanđelju 16. glava od 19. do 31. stiha. Naime, riječ je o škrtom bogatašu i siromašnom Lazaru. U ovoj priči, kada čitate, vidjet ćete da imamo dvije osobe, dva glavna lica, od kojih je glavnu ulogu dobio, nažalost, škrti bogataš. Jer u čitavoj priči ne nalazimo da Lazar ne kaže ni jednu jedinu riječ. Već je sve prepustio bogatašu i bogataš je taj koji priča i koji ima razgovor sa Abrahamom. Da skratim sve, čitavu priču možete da pročitate i sami. Ono što je posebno interesantno je da je postojala su dva čovjeka. Gospodin nam ne govori koje vrijeme su živjeli, nije to toliko ni važno, ali važno je da imamo jednog bogatog čovjeka koji se oblačio po modi tadašnjoj. Imamo čovjeka koji je bio izuzetno siromašan. Ne samo da je bio siromašan, nije čovjek koji nije imao osim svoje odjeće ništa. Ono što je imao i posjedovao, to su samo bile bolesti, koliko primjećujemo. Ja se čak mislim da taj čovjek, Lazar, je bio i na neki način hendikepiran, jer se nije mogao sam doći do bogataša i tamo sjesti pored njegovih vrata. Bogataš je zapravo izvrsna slika svih farizeja u Izraelu u tadašnje vrijeme. Jer su se znali, neki su samo sumnjali da su bili izuzetno bogati, ali tek nakon mnogo godina arheološkim istraživanjima u Jeruzalemu našli su čak neke tajne sobe, tajna kupatila i tako dalje. I vidjeli su da su ti ljudi bili izuzetno bogati i uživali su sve blagodati ovoga svijeta. Da skratim priču. U ovoj priči naći ćemo mnogo istina. Nažalost, ja nemam vrijeme da idemo i da ih studiramo jednu po jednu, ali bih želio da istaknem samo neke, koliko budem stigao za tih 20 minuta. Vidimo da se bogataš odjednom prilikom poslije svoje smrti našao u paklu. Pakao se, pošto je pisano na grčkom jeziku, napisano je da je ovdje riječ za pakao, napisana je had, što je zapravo sama isto kao i u Starom Zavetu za riječ, hebrejsku riječ Šeol. Mi ćemo naći u Starom Zavetu mnogo puta gdje se pominje riječ Šeol. Jedna od njih je recimo David, kralj David, kada je rekao, kada mu je novorođeno dijete umrlo, poslije toga je postio, ali kada je dijete umrlo, tada je prekinuo post i rekao je, on će otići u Šeol, on neće k meni da se vrati iz Šeola, ali ja ću ići kod njega u Šeol. Što znači da je Šeol bilo mjesto u Starom Zavetu, mjesto gdje su
silazili svi ljudi. Šeol. Međutim, Šeol je bio očigledno podijeljen na dva dijela. Dio gdje su bili spašen narod i dio gdje su bili nespašen narod. U ovoj priči što Isus sam iznosi, rečeno je da je bogatašu dano da vidi na drugu stranu i tada mu Abraham govori dano ti je, ali između vas i nas je veliki bezdan, niti vi možete k nama, niti mi možemo k vama. Ne možemo. Poslije toga primjećujemo da se škrti bogataš jednostavno pomiruje sa svojom sudbinom i kad se već pomirio i kad je već saznao, ok, ovdje ću sada da provedem čitavo svoje vrijeme, što bi rekli neki, čitav svoj život, međutim vječnost je vječnost, znači čitavu vječnost. Ovdje ću provesti čitavu vječnost. Ali postoji možda neka šansa za moje braće, imam ih 5 braća dolje na zemlji, koji još uvijek žive na zemlji, treba ih upozoriti. I on kaže Abrahamu, pošalji Lazara da ih obavijesti. Pošalji da ih obavijesti međutim, Abraham kaže, ne treba, imaju oni proroke, Mojsija i proroka. Međutim, škrti bogataš kaže, ne, mani ti proroke, drugim riječima, ne, pusti ti riječ Božiju. Ako neko siđe iz mrtvih, tada će uzvjerovati, tada će se obratiti. Ono što je meni počeo toga strašno puno, dao sam se na razmišljanje, da interesantno da bogataš govori, ako neko siđe iz mrtvih, tada će se obratiti. Obratiti. Velika stvar. Obratiti se pominje u Starom Zavjetu, ta riječ na hebrejskom šub ili šuv se pojavlja više od 1000 puta. Jedna jako važna riječ, obraćenje, gdje Bog preko proroka govori vratite se k meni, glagol stoji šuv. Vratite se meni. Na grčkom ta riječ znači metanoja, ne znam koliko se puta pojavljuje u Novom Zavjetu, 20-30 puta, nije toliko ni važno. Hoću vam reći da je ta riječ jako, jako važna. Obraćenje je važno da biste postigli kraljevstvo Božije, da biste ušli u nebo. Bez obraćenja nema jednostavno spasenja. I to su govorili proroci, to je govorio Isus. Kada je Isus počeo svoju službu, rekao je obratite se. Obratite se. A apostoli su počeli poslije Krista također propovjedati obratite se. Šta znači obraćenje? Obraćenje znači okrenuti se, ići jednim putem, tim grešnim putem i okrenuti se prema Bogu. Znači nije dovoljno samo okrenuti se i ne griješiti više, biti moralan, jer moralnost nikoga neće dovesti u nebo, već okrenuti se, ostaviti stari način života i gledati na Boga, na Krista. Samo kroz Krista dolazi novi život i oproštenje grijeha. Kroz Krista. Obraćenje. Međutim, interesantno, obraćenje zapravo niko ne može da se na osnovu poslanice Rimljanima, što Pavle objašnjava u Rimljanima 3. glavi, Pavle objašnjava nama svima da niko od nas se može sam obratiti sam od sebe. Svi smo mi prljavi grijehom, infektirani tim virusom, ili kako bih ja nazvao to, kancerom ili rakom. Grijeh je strašna stvar. To je jedna strašna stvar koja vodi ljude u pakao. Niko od nas ne može sam da se obrati.
I kaže, ok, sad ću se obratiti, evo me. Isus govori nešto drugo. Isus govori u Evanđelju po Ivanu, ovo je domaći zadatak, prvi domaći zadatak jednog kršćanina, koji svako treba da zna. Bez nanovog rođenja nema obraćenja. Niko se ne može obratiti ako nije nanovo rođen. Znači, kao što u prorok Ezekijel govori u 36. glavi, Bog kroz proroka govori, ja ću vas obratiti. Ja ću vas poškropiti čistom vodom. Ja ću napraviti to. Da stavit ću vam novo srce. Ja ću vam dati novo srce. Vidite, novo srce, kada Bog stvori u čovjeku novo srce, to novo srce, to je rođenje. Rođenje, nanovo rođenje. To novo srce vapi Bogu. To novo srce dolazi ka Bogu sa suzama. Isto kao kad ste se rodili tjelesno, kada ste se rodili, niko vas pitao nije ćete se roditi u ovom stoljeću ili ćete se roditi u sljedećem stoljeću, možda u 21. stoljeću ćete se roditi, možete da birate sami kako ćete se roditi. Niko vas to nije pitao. Vi ste se rodili u jednom određenoj godini. Tako je sa nanovim rođenjem. Nanovo rođenje se dešava mimo naše volje. Mi ne možemo nikako to sami izvesti, izmanipulirati ili nekako nešto slično napraviti. To nije moguće. To jednostavno nije moguće. Jer ako je to moguće, onda Biblija, odnosno Božja riječ, laže. A mi znamo da je Biblija istinita riječ Božja. Drugim riječima, ono što ovdje bogataš u ovoj priči ističe je da bez nanovog rođenja nema obraćenja. Najvažniji događaj u vašem životu i u mom životu nije dan kada ste se rodili, kada ste se oženili, vjenčali, kada ste dobili dijete, jedno, dijete drugo, peto, već ne znam koliko, kada ste dobili dobar posao, promociju na poslu, veliku platu, kada ste postali ministar, kada ste postali velika riba u vladi ili ne znam šta, ministar, to nije najvažniji dan u vašem životu. Jer to je samo vi živite samo dok ne ostavite svoje tijelo. Najvažniji događaj u ljudskom životu je iskustvo nanovog rođenja koje Isus objašnjava upravo jednom farizeju Nikodemu u Ivanovom evanđelju 3. glavi. Isus je rekao, tko se nanovo ne rodi, ne može vidjeti kraljevstvo Božije. Prema Isusovim vlastitim riječima moramo se ponovo roditi da bi ušli u kraljevstvo Božje. Drugim riječima, ako se tko ne rodi nanovo, nije spašen. I tada ostaje samo čekati na tragičnu i gorku istinu. A šta je to? To je Božji gnjev opisan u Otkrivenju 6, čini mi se stih 17. Ili kao što to Luka govori u 3. glavi 7. stih. Gnjev Božji koji će doživjeti svi griješnici, svi neobraćeni, svi oni koji su odbacili Krista, svi koji nisu nanovo rođeni. Djela apostolska to jasno opisuju u 17. glavi. Međutim, što je zapravo nanovo rođenje? Fenomen nanovog rođenja je nešto što nijedan čovjek, kao što sam prije rekao, ne može kontrolirati, ne može vlastitom voljom ili svojim ustima izmanipulirati. Pojava je potpuno jedinstvena i nadprirodna. Zašto to govorim? Zato što nije od vas, niti od mene, vašom voljom, niti mojom voljom, kao što to piše Ivan u svom evanđelju u 1. glavi. To je djelo Božije. Pri nanovom rođenju vaše se duhovne oči otvaraju tako da odjednom
vidite sebe kao što je prorok Izaija vidio sebe kad je sreo Boga ili vidio Boga. Šta je rekao prorok Izaija? Jao meni, ja sam izgubljen jer sam čovjek nečistih usana i stojim kod naroda nečistih usana. Griješnik sam. I onda kaže sljedeći puta, produžava dalje stih, i ugledah kralja, Gospoda nad vojskama, vlastitim očima. Oni koji su duhovno rođeni, koji su nanovo rođeni, oni su ugledali kralja na isti način, ali na jedan duhovan način. Čovjek nakon nanovog rođenja shvata da je totalno izgubljen. On shvata svoju situaciju. Nema mi spasa. Ja sam gotov. Ja ću živjeti možda još 90 godina. Ili možda ne znam koliko. Niko nas niti zapravo ni ne zna koliko ćemo dugo živjeti. Ali možda ću živjeti 90 godina. Recimo 100 godina. Da dobijete bonus. Živjet ćete još 100 godina. Daj Bože da ste zdravi u to vrijeme. I šta će poslije biti? O tom se radi. Pri nanovom rođenju vaše se duhovne oči otvaraju. I odjednom vidite sebe kao griješnika, kao što sam rekao, i Krista, direktno, Krista vidite kao jedinu nadu za vaše spasenje, jedinu nadu za život poslije ovog života. Jedini spas je Krist, jer Bog je dao Krista, Ješua, kao za jedini spas ljudima, piše u Bibliji. Ubrzo, nakon toga, kada shvatite da ste izgubljeni, dolazi to pokajanje ili to obraćenje, upravo to obraćenje koje bogataš u ovoj priči je shvatio. Shvatio je da treba da se obrati. Čovjeku je dano da se obrati samo tokom svog života na zemlji. Ne postoji u Bibliji nigdje napisano da poslije ove smrti čovjek ide u čistilište ili na neko mjesto gdje će da se kaje ili čisti ili pati da bi kasnije postigao spasenje, jer onda Biblija nije istina. Bog o tome ne govori. Postoji samo Šeol, postoji samo Had, gdje su ljudi nespašeni danas nalaze i čekaju za sud Božiji. Čekaju zapravo, nažalost, drugu smrt u Geheni, što je objašnjeno također u Otkrivenju. Druga stvar koju bi istaknuo, kako znamo da smo se nanovo rodili. Kao prvo, svako ko je nanovo rođen zna ili je doživio osobno iskustvo sa Kristom. Njegove duhovne su, kao što sam prije rekao, oči su se otvorile, on razumije i zna. To iskustvo se mora desiti na zemlji, ne poslije ovog života. Nemoguće je, vidimo to iz ove priče, da je bogataš nažalost zakasnio, prioritirao je lijep život, lagodan život, ugodan život, nije se brinuo za druge, jednostavno, i to ga je zapravo i ukopalo. Zaboravio je na spasenje, zaboravio je na Boga. Kako prepoznati, recimo, nanovo rođenu osobu? Znate šta, ako želite nešto da saznate, idite na riječ Božju i tražite. To je najbolji dokaz. Isus nam kaže da prepoznat ćete ih po rodovima. Znači, po rodovima. Nanovo rođenu osobu prepoznajete po promijenjenom načinu života. Način na koji govori ta osoba, način na koji se moli ta osoba, način na koji živi ta osoba, način na koji se ta osoba odnosi prema drugim ljudima, čak i način na koji se ta osoba odnosi prema nekršćanima. A najviše način na koji se ta osoba sada odnosi prema Božjoj riječi.
on uviđa da ne može živjeti bez Božje riječi. To mu je hrana, isto kao ljudska hrana, tjelesna hrana. On se hrani svakodnevno. Isus je rekao da moramo jesti njegovo tijelo i njegovu krv. Šta to znači? Opet jedna metafora za Božju riječ. Za Božju riječ. To je metafora. Mi smo spašeni kroz Božju riječ. Ljudi koji se nisu nanovo rodili od Božjeg duha ne mogu to razumjeti što je zapravo ponovo rođenje, nanovo rođenje. Nažalost, o tome čitaju u Bibliji, ali nikada nisu sami doživjeli ovaj nadnaravni događaj. I dalje, i neki dalje vole i teže za tjelesnim, svjetovnim stvarima, iako Ivan u svojoj poslanici prvoj govori da ne možemo voljeti svjetske stvari i Boga. Ne možemo služiti mamonu, što Isus govori ovdje, i Bogu. Upravo to je ovaj bogataš ovdje u ovoj priči činio. On je volio religiozni život, ali je volio i svjetski život. Nažalost, religija nikoga ne dovodi u nebo, već samo obrćenje, odnosno nanovo rođenje. Ono što bi preporučio, tražite Boga svim srcem, svom dušom svojom. Jer ako ga tražite svim srcem svojim, Bog je obećao da će vam se otvoriti kroz svoju riječ. Želim vam ugodan boravak tamo gdje jeste. Želim vam blagoslovljen dan. Želim vam sve najbolje. Čuvajte se od korone koliko možete i najvažnije, uzmite riječ Božju. Uzmite i hranite se riječju živoga Boga. Hvala vam lijepo.